Pozdrav svima, pošto su ove godine rodili baš gljive, ljutače, a i vrganje. Najviše njih sam, najviše evo sada i ubrao da ostavim u zamrzivač. Dakle, ovo sad što ćete vidjeti, nije 1% što sam ja mogao ubrati. Dakle, ni 1% nije koliko je to rodilo. Ja sam poredao ovako na ovu stavu koji je pao, da malo vidite kako to izgleda. Baš ih ima mnogo paša. Mnogo ih je propalo. Isto. Teško je snimiti ova svjetla uzdrav. Baš je za... Neko bi rekao da sam pobrao sve, ali nisam stvarno. Dakle, ima ih baš mnogo. To narod baš veri. Ima da napunim zamrzivač. Pravo. Evo sad ćete vidjeti kako to izgleda. Na kamaricu kad stavim. Evo da vidite kako izgleda i grupisan. Dakle, ovo sprema u zamrzivač. Volim pitu od ljutača, čudo. Kako je dobra, brate. Nijedna mi gljiva ne miriše kao ljutač. Nijedna. Imaš šmek poseban. Vrganja ne ima, ali ljutača ima. Pita je ekstraordinarna. Eto, narode. Snimak je gotov. Idemo dalje.